2 godine, kada je Neli Ružić počela s produkcijom svoga novog rada, Disati zajedno, mjerenje kozmosa ili kolokvijalno dahovi, pripremala sam kao jedna od kustosica međunarodnu bijenalnu izložbu u Dresdenu, Mjena daha, Atemwende, Breathturn joj je bio naziv. U to vrijeme uistinu smo bili ograničeni pandemijskom krizom i u našim kretnjama, ali isto tako i u kontaktu. No, moram reći da se, svega smo toga i svjesni, ona perpetuira i dan danas, i politički, i ekonomski, i psihološki, a još više je poduprta neizvjesnošću i ratom kojem svjedočimo. Sve to negdje je kontekst u kojem je nastajao ovaj rad i gdje je autorica Neli Ružić u svoj splitski studio pozvala brojne prijatelje, poznanike i na neki način uzimala bris njihovog daha. Nije li to pa svojevrsni, ne samo apsurd, nego neka u potpunosti uzaludna situacija, ali na neki način i vrlo poetična. Uzimajući brisove tih dahova, ja mislim da je i Neli sama bila u nekom otporu sa situacijom u kojem smo se tada nalazili. I evo danas nalazimo se ovdje u ovom grčkom koru, rekla bih, dahova. I na neki način oni dišu unisono i kao da su svojevrsni komentatori situacije danas, ali isto tako i podsjetnici na ono esencijalno što uzimamo zdravo za gotovo, a uistinu je egzistencijalno ljudski dah koji također dijelimo sa svim ili većinom organizama na ovoj planeti. To su i teme koju, otkad pratim Neli, preokupiraju i samu autoricu. Baviti se nevidljivim povijestima, nečem što je prisutno, ali zapostavljeno i nije nam u prvom fokusu. To bilježenje tragova je nešto što je meni vrlo uzbudljivo u Nelinoj praksi i kada razmišljam o tom bilježenju tragova, nameće mi se i sama ta ideja umjetnosti i samih njezinih početaka. I negdje od samih početaka umjetnosti, ajmo reći parijetalnog slikarstva, mi bilježimo tragove onoga što nam je egzistencijalno važno. Nije li tako? Postoji još jedna stvar koja mi se negdje otvara kada sam ovdje u Nelinoj instalaciji, a to je svakako sama ta ideja daha, ali dijeljenog daha. Ono što je tu zanimljivo je da Neli svakako bilježi dah i dahove u tom nekom kolektivu i dah kao takav je možda, reklo bi se, nameće mi se malo kao neka refleksija, možda još neko naše zajedničko vlasništvo, možda. Ali isto tako pitam se jesmo li spremni za neki preokret, za neku mijenu daha i šta bi to značilo danas. Tu se mogu vratiti zanimljivom mi pjesniku i prevoditelju Paulu Celanu, koji je stvarao oko i u periodu Drugog svjetskog rata i koji je transformirao jezik i na neki način stalno je bio u nekim prijevodima. I ono što mi je tu nekako zanimljivo je svakako ta jedna njegova rečenica da umjetnost nakon, recimo, i samog rata i pogotovo, recimo, njemački jezik ne može više u svom nekom poetskom izrazu graditi, to jest dati nešto što je uhu ugodno, nego mi se čini da je vrijeme za transformaciju jezika, pa tako i umjetnosti, a možda je i ovaj rad Neli Ružić, Disati zajedno, mjerenje kozmosa, jedan isto takav put ka tome.
I svakako bih još tu spomenula ono što mi se čini isto jako bitnim u njezinoj praksi je ta stvarno potraga za vizualnim analogijama i za traženjem načina kako nešto prevesti u vizualne oblike.